Već dva dana u Opatiji se druže predstavnici elektroničkih medija. Baš kao i 7 puta do sada, razlog je nacionalno okupljanje svih zaposlenih u medijima koji svoj glas prenose putem elektronike. Teme brojne, no ona s kojom je otvoren skup možda i najvažnija, kreiranje medijske politike i položaj elektroničkih medija u njoj. Medijska politika bi trebala odgovoriti na pitanja da li se recimo potpore isplaćuju medijskim radnicima ili medijskim vlasnicima. Da li se favorizira recimo distributere medijskog sadržaja poput telekomunikacijskih kompanija ili oni koji upravljaju pristupom internetu, ili se ohrabruje one koji medijske sadržaje poput vas ovdje danas okupljenih proizvode. Medijska politika na nacionalnoj razini još nije usuglašena i za sada postoje tek teorijski okviri. Sama strategija se neće napraviti bez prvenstveno svih vas, bez predstavnika medija, bez lokalaca, za koje smatram da su nužno potrebni u medijskom svijetu Hrvatske kao onaj prvi direktan link prema informacijama i događajima, što se kaže, iz našeg dvorišta. Upravo isti ti lokalni mediji što prenose informacije iz vlastitog dvorišta nalaze se pred velikim izazovima. Neprijatelj broj 1, internet. Nove komunikacijske usluge i platforme sve više potkopavaju stare poslovne modele, dovodeći u pitanje raznovrsnost lokalnog informiranja. Uz to što je prihode medija uz oglašavanje smanjio njihov odljev na internet, ekonomska kriza je uzrok tome da su u nekim slučajevima prihodi, pogotovo lokalnih medija, gotovo pa presahnuli, dovodeći njih u financijske poteškoće, pred stečajeve, pa čak, evo kako smo mogli čuti jučer, i pred zatvaranje pojedinih, na primjer, televizija. Situacija bi dogodine donekle mogla biti bolja, iz razloga što će se iz Fonda za pluralizam lokalnim medijima raspodijeliti dodatnih 16 milijuna kuna. Unato svemu, na danima vlada atmosfera pozitivne budućnosti na hrvatskom medijskom nebu. Kao što nas sunce obasjalo ovih dana, tako da će i počevši od ove godine i u ovoj našoj industriji se stvoriti neki bolji vjetrovi, bolji uvjeti da će gospodarstvo Hrvatske krenuti napred, da tako je naša industrija. Dani elektroničkih medija završavaju sutra.